Srdačan pozdrav. Moje ime je Tomislav Jadan i ja sam ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije. Počela je sezona gripe. Što je to gripa? Kako se zaštititi od nje? Ili kako je lakše preboljeti ukoliko ste je već dobili? Saznaćemo od našeg epidemiologa, doktora Ivana Lipovca. Gripa je najteža virusna bolest dišnog sustava koja se lako prenosi i koja se pojavljuje svake godine u zimskim mjesecima. Tijekom pojave epidemije gripe koja može trajati i do 2 mjeseca može oboljeti do 10% izloženih ljudi. Jedini prirodni izvor zaraze za ovu bolest je čovjek. Prenosi se izravnim kontaktom, kapljičnim putem, te rukama i uporabom zagađenih predmeta poput tipkovnice, slušalice, kvaka i sl. Zaražena osoba kihanjem ili kašljanjem, a čak i normalnim govorom, izbacuje uzročnike kroz kapljice zraka koje mogu putovati i do 1,5 metra udaljenosti od čovjeka koji je zaražen. Virus ulazi kroz sluznicu nosa i usta u dišni sustav kojeg onda napada. Čovjek je zarazan 1 do 2 dana prije pojave prvih simptoma bolesti, pa sve dok ima povišenu tjelesnu temperaturu, dakle, ukupno trajanje zaraznosti može biti od 5 do 7 dana. 1 do 3 dana nakon ulaska virusa u dišni sustav, simptomi se razvijaju naglo. Dakle, visoka temperatura praćena zimicom i tresavicom, bolovi u mišićima i zglobovima, gubitak apetita i klonulost. Istodobno, ili dan, dva nakon pojave ovih prvih simptoma, pojavljuje se žarenje u nosu i grlu. Nakon toga se pojavljuje suhi nadržani kašalj, a tek na kraju bolesti se pojavljuje hunjavica. Kod djece se uz sve ove simptome još može pojaviti i proljev i povraćanje. Bolest traje 5 do 7 dana, a oporavak može trajati i nekoliko tjedana. Najčešća komplikacija ove bolesti je virusna ili bakterijska upala pluća, koju čovjek može prepoznati po sljedećim znakovima. To su nedostatak zraka prilikom disanja, gušenje, bolovi u prsnom košu prilikom udaha i plavičaste usne. Upala pluća se češće pojavljuje kod osoba koje imaju neke kronične bolesti, bez obzira na njihovu životnu dob, a to su bolesti pluća, srca, jetre, bubrega, ljudi koji imaju šećernu bolest, pretile osobe i trudnice. Svake godine u epidemiji gripe je povećana smrtnost upravo od te upale pluća. Najučinkovitija mjera za sprječavanje pojave gripe je cijepljenje. Cijepiti se mora svake godine zato što virus gripe mijenja svoju strukturu i zato što se svake godine pojavljuje drugačiji virus gripe koji se onda nalazi i u tom cjepivu. Cijepiti se mora, preporučljivo je, prije pojave epidemije gripe i to mjesec, dva prije pojave, zbog toga što treba vremena da ljudski organizam stvori imunitet, a to je otprilike 2 tjedna nakon cijepljenja. Cijepivo sadrži u sebi mrtve viruse, prema tome od cjepiva se gripa ne može dobiti. Cijepiti se mogu sve osobe, osim onih osoba koje imaju dokazanu alergiju na jaja, kao i osoba koje u trenutku cijepljenja imaju povišenu temperaturu. Kod tih osoba koje imaju povišenu temperaturu se može pričekati par dana dok temperatura ne padne, one se mogu normalno isto tako cijepiti. Osim cijepljenja, druge mjere za sprječavanje gripe, to su provjetravanje prostorija, čime se smanjuje količina virusa u tim prostorijama, redovito pranje ruku nakon rukovanja i nakon kontakta sa zagađenim predmetima i izbjegavanje boravka u prostorijama u kojima ima puno ljudi. Antibiotici kod ove bolesti nisu od koristi, dakle ne smiju se koristiti preventivno,
zato što kad će nam stvarno trebati, neće onda imati svoje djelovanje. Treba uzimati, ako se pojavi bolest, puno tekućine, znači čaja, vode, zbog toga što se prilikom visoke temperature čovjek gubi puno tekućine. Uzimati lijekove po potrebi protiv visoke temperature, protiv bolova i protiv grlobolje, ali to nisu nikako antibiotici. Ako se pojave simptomi koje smo naveli, a koji mogu ukazivati na upalu pluća, te osobe se trebaju što prije javiti svom nadležnom liječniku.